slažem se potpuno što sam izrazumio i vidjeti, što smo vidjeli da se dovoljno, da je vrlo bitna od samog početka, na to trudnoće, pa u cijelom njihovom odrastanju. Znači, ne treba se ni jedan otac sramiti, premotati pelenu svom djetetu, kupat ga, skupat ručak. Okvirna stvar je i to da se ne bi ispostavilo, ajmo reći da nije jaki snažan tata, nego zapravo takav tata i otac je i primjer svojoj djeci u svemu kako ih znači odgajati, provoditi vrijeme s njima, sve u nekom velikom izgledu, odlasci u šetnje, znači mora biti i otac i prijatelj, znači njihov junak, neka osoba na koju se može osoba osnovnuti konkretno iz samog stajališta, ja sam tata, tri predmeta sina, 5-8 i 3 godine. Uloga je jako zahtjevna, znači iznimne napore zahtjeva uz posao i sve obaveze koje imamo, školu, vrtić, znači moramo naći vremena za biti s djecom, učiti što je dobro, što je loše, što više vremena im posvetiti i sve to napraviti, bez obzira na današnje vrijeme kako je to došlo, da ne stignemo, da smo puni obaveze, to sve moramo staviti sa strane, jednostavno se u taj odgoj i odrastanje u potpunosti priključiti kao nekad što je tu bila ulogu imala samo majka. Tako da, eto, ja sa svog stajališta želim samo navesti da maksimalno vremena, znači, otac treba provoditi s njima, treba smišljati razne igrokaze, igrice, izlete i tako.